čini mi se da me čini zaista najboljim kandidatom trenutno na ovim predsjedničkim izborima i mislim da su to negdje građani već prepoznali i da će upravo se to i desiti. Ali mislim da je također svima jasno da u sve ovo što sam do sada govorio i što sam radio, da sam ja čovjek koji će i koji je do sada podržavao i koji će uvijek podržavati svakoga ko se bori protiv nepravde, podjela i siromaštva koje u Crnoj Gori je do sada, čini mi se, najviše predstavljao gospodin Đukanović.